Vikendica na selu u koju volimo pobjeći od užurbanog stila života treba biti ugodna i u njoj treba vladati opuštena atmosfera. Budući da mnogo stvari možemo izraditi sami, danas ćemo vam pokazati kako jednostavno možete napraviti udobnu fotelju za odmor. Smo na drvnom odjelu gdje ćemo izabrati sve što nam je potrebno, od OSB ploča do drvenih dasaka. Biće nam potrebna manja špula visine oko 50 cm na koju ćemo uz veći broj manjih drvenih letvica izraditi naslon. Od alata dovoljna vam je ubodna pila, bušilica i malo brusnog papira. Nama su u špulu ustupili djelatnici Bauhausa. Kako bi sjedište špule bilo ravno, bez rupa i vidljivih vijaka, iz OSB ploče ćemo izrezati krug istih dimenzija. Izbrusite da ne budu oštri i spojite ih za špulu. Zatim izmjerite željenu visinu naslonjača i izrežite daske na jednaku dužinu. Čvrstite ih uz oba ruba špule. A potom je cijelu obradite brusnim papirom kako bi rubovi bili glatki. Kada je fotelja gotova, možemo je obojiti željenom bojom kako bi se potpuno uklopila u naš prostor za odmor. Za veću udobnost smjestite u nju i nekoliko jastuka, pa će vaš dnevni boravak biti bogatiji za unikatni komad namještaja, a nakon odmora u novoj fotelji, povratak u gradsku vrevu bit će lakši.